Čujemo, čujemo, dobro jutro. Naravno, evo, mi smo ispred Doma sportova, što znači da ćemo govoriti o sportu jutros, o judu, kako bismo vam predstavili jednu zanimljivu knjigu. I s nama je, naravno, kao i uvijek, autor, gospodin Slobodan Preradović. Dobro jutro. Dobro jutro vama i vašim gledateljima. Da se predstavim, ja sam Slobodan Preradović, pukovnik Hrvatske vojske u mirovini. Bogom ste nam obuhvatili 70 godina gotovo hrvatskog juda. Je, točno je. Obzirom da se 17 godina u Hrvatskom judo savezu da sam rukovoditelj natjecanja, pa su mi svi podaci sa svih državnih prvenstava bili dostupni, a nigdje se nije pojavila nikakva slična ova knjiga. Ja sam u dogovoru sa našim Hrvatskim judo savezom odlučio napraviti takvu jednu knjigu. Pa 2008. godine izašla je prva knjiga naša i rezultati od 1952. do 2008. A nakon 13 godina je sada nastala nova knjiga, dopunjena, mnogo veća, opširnija i koja obuhvaća prije svega rezultate naših džudaša u samostalnoj Hrvatskoj. I kad ste svi sve ovo pripremili, do kakvog ste vi zaključka došli o hrvatskom džudu? Pa moram reći da hrvatski džudo u samostalnoj Hrvatskoj je odmah poslije Domovinskog rata na nuli je bio. Doslovno na nuli po pitanju stručnog trenera, voditelja, sudaca, a pogotovo baza, kompletna baza je bila razbijena. Počeli smo od nule, doslovno smo od nule počeli da bi naš džudo stasao tamo negdje 2008. prve medalje su počele dolaziti i da bi danas imali već dvije olimpijske kadetkinje. Kakvi smo bili u bivšoj Jugoslaviji? U bivšoj Jugoslaviji smo bili negdje treći ili četvrti po redu iza ovih republika drugih. Tamo je bila Srbija, Slovenija, Crna Gora, mi smo negdje, Vojvodina kao pokrajina, mi smo bili na četvrtom mjestu po ukupnim rezultatima. Znači, napredovali smo sad jako. Puno smo napredovali u odnosu na prošlo, na predratni period i upravo ova knjiga je dokaz tome da jer ovdje se mogu naći svi rezultati naše djece koje su nastupale zabilježen je svaki njihov nastup, ne onog što je osvojio medalju, nego svaki nastup te djece je zabilježen. Jer je važno sudjelovati. Hvala vam lijepa. S nama je predsjednica Hrvatskog judo saveza Sandra Čerak. Dobro jutro. Dobro jutro vam. Tu ste nam i kako biste nam najavili neka važna natjecanja. Pa evo i ovu knjigu ćemo prezentirati sutra u Podsusedu gdje se održava prvenstvo Hrvatske za kadetkinje i kadete. I evo, jako nam je drago da nastavljamo sa natjecanjima za mlađe uzraste. Važno je da imamo i taj kontinuitet i da zapravo ne izgubimo tu jednu sportsku bazu koja je još uvijek u našem sportu relativno mala. To sam baš htio pitati, evo spominjete mlađe uzraste, kakva nam je judo budućnost? Judo nema taj marketing u odnosu na neke druge sportove, isto kao što neke druge bolesti nemaju marketing koji korona ima. Pa evo, trudimo se koliko je moguće da zapravo promoviramo sve vrijednosti našeg sporta koje ipak nisu samo one sportske, nego su to i moralne i etičke vrijednosti koje učimo kroz naš sport. Trudimo se da povećamo i našu bazu. Danas je u Hrvatskoj oko 80-ak klubova, međutim ipak zbog potreba prostora, naravno i kadrova, trenera koji bi se uključili u neke nove klubove. To pojačanje i jačanje naše baze nam je zaista dugoročni zadatak. To nije lako, pogotovo evo u ovakvo vrijeme. Zato smo izuzetno sretni što na ovom kadetskom prvenstvu sutra imamo isti broj prijavljenih natjecatelja koji 2020. godine i čak nešto više u odnosu na 2019. godinu. Što znači da naši mladi nisu odustali od našeg sporta. Nije zatvoreno za gledatelje. Zatvoreno za gledatelje još uvijek. Sljedeće prvenstvo ne znamo da li će još biti zatvoreno za gledatelje koje nas čeka je Europski kadetski kup. To smo jako ponosni, to natjecanje inače uvijek u ožujku u Zagrebu, a sad će biti u lipnju, 19. i 20. lipnja u Poreču. Pa ne znam, možda će to biti otvoreno za gledatelje. Bit će to dobro za gledatelje. Hvala lijepa. Evo, završit ćemo mi, kolega Luka, može desno kamerom, svoje desno, ne moje desno. I pogledajte, evo zašto će sve biti otvoreno. Vidite, evo, cijepljenje je u tijeku na nekoliko punktova u Zagrebu, odaziv je odličan, uskoro će biti toliko cjepiva, moći ćete, krenete na kavu, svratite se cijepiti, ne trebate čekati, nastavite s kavom. Zašto ovo govorim? Zato što sam uvjeren i toplo se nadam da nas od lipnja, koji je gospođa Čolak spomenula, očekuju natjecanja s publikom, jer
sport bez publike definitivno nema smisla. Eto, toliko za ovo jutro od vaše zagrebačke ekipe. Lijep pozdrav.